Zvonko Milas, državni tajnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, danas je posjetio Novi Travnik, gdje mu je domaćin bio gospodin Stjepan Dujo, aktualni načelnik Novog Travnika. U izaslanstvu Hrvatske su osim Milasa i Žana Ćorić, savjetnica s posebnim položajem za pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini, gospodin Ivan Sabolić, veleposlanik Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini, te konzul Pero Bilušić. Dobro, prije svega naravno srdačno sam dočekao i pozdravio gospodina Zvonka Milasa, državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, naravno njegovu ekscelenciju, veleposlanika Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini Ivana Sabolića i konzula Peru Bilušića koji je tu u Vitezu, tako da su danas oni naravno u sklopu i dana općine Novi Travnik koji proslavlja 72. rođendan, a evo i temeljem svih dosadašnjih aktivnosti, pomoći i suradnje Republike Hrvatske i onoga što su oni imali jednostavno pri pomoći za Novi Travnik. I što je siže tog razgovora? Pa dakle, susret, prije svega, ovo je dobrodošlica i jedno ostvarivanje prijateljstva između Središnjeg državnog ureda i Novog Travnika, jer u dosadašnjem razdoblju Središnji državni ured i Vlada Republike Hrvatske iznimno pomagala na prostoru općine Novi Travnik. Tu je izgradnja srednje škole u Novom Travniku, područne ambulante u Vučićima i niz drugih projekata koji su financirani iz sredstava Vlade Republike Hrvatske. Naravno, ujedno je siže toga svega zahvala prema Vladi Republike Hrvatske, isto tako iskazana namjera za potporu za sve buduće projekte. Dakle, Novi Travnik slavi 72. rođendan 14.6.1949. Ovoga puta, dakle u ovome pandemijskom razdoblju, mi ove godine nećemo imati svečanu sjednicu, ali niz drugih aktivnosti u sklopu obilježavanja dana općine, športskih, kulturnih događaja koji će obilježiti na taj način grad, nekada grad mladosti. Grad mladosti je tako prozvan zato što je nastao 50. godina, nastanjivalo su ga stanovništvo cijele bivše države, izgrađen je temeljem odluke bivšeg predsjednika, izgradnjom bratstva pogona za izgradnju, za proizvodnju ratnog naoružanja i slično. Tako da Novi Travnik danas, u današnjem vremenu, s obzirom na ovo razdoblje i život u Novom Travniku i Bosni i Hercegovini, isto tako suočen sa različitim problemima, odlaskom mladih ljudi, odlaskom svih ljudi koji su radno sposobni, nalazi se u problemu jednako kao i svi drugi gradovi i općine u Bosni i Hercegovini. Međutim, naša trajna obveza i moja osobna dužnost i ono što je proizašlo iz kampanje i 2016. kada nisam uspio dobiti mandat, evo i sada 2020. kad sam uspio postići izborni rezultat i uspjeh, da kroz ovo vrijeme, kroz buduće planiranje pokušamo ostvariti one značajne stvari u Novom Travniku, izgradnju određene infrastrukture koja će na određen način pomoći našim ljudima da ovdje žive, ostanu i grade, tako da u tom kontekstu za vas koji možda niste pratili taj dio, evo u početku ovog mandata imamo jedan značajan interes domaćih investitora za ulaganje u našu poslovnu industrijsku zonu Neobarje. Naravno da se mi suočavamo sa problemima za svim drugim aktivnostima koji nisu realizirane u prethodnom razdoblju, tako da moramo rješavati tu poslovnu industrijsku zonu gdje nisu riješeni imovinsko-pravni odnosi. Imamo problem naravno i sa drugom poslovnom zonom koja nije definirana kao takva, dakle poslovna industrijska zona Bratstvo. Niz je stvari koje nisu urađene kako treba u prethodnom razdoblju. Mi moramo sanirati sve te greške i sve stvari koje nisu učinjene. Prvo to, a s druge strane moramo vratiti jednostavno propulzivno, uložiti dodatnu energiju i snagu da sve druge stvari koje planiramo i zamisli koje imamo da ostvarimo u budućnosti. Pa rekli smo puno toga, ali shvatili smo da je biti tome da ono što izrekamo da pokušamo i ostvariti. Prije svega želimo izreći neizmjernu radost što sam u Novom Travniku. Prije 3 godine sam bio ovdje, 2018. ali prvi put sam izgradio općinu. I neizmjerno mi je drago što je gospodin Stjepan Dujo postao načelnik Novog Travnika, ne samo zato što je nekada bio i djelatnik Središnjeg državnog ureda za Hrvate za Republike Hrvatske, nego zato što je mlad čovjek spreman uhvatiti se u koštac sa svim problemima, sa svim onim izazovima koje Hrvati i svi ljudi koji žive u Novom Travniku na koje nailaze u svakodnevnom životu, i siguran sam da ćemo u zajedničkoj suradnji Središnjeg državnog ureda, općine Novi Travnik, načelnika i mene kao državnog tajnika, kao čelnika ureda, tekao bih naći rješenja koja će, pa ako neće možda vraćati ljude, ali na neki način da će im motiv da ostaju u Novom Travniku. Fokus svakako treba biti na mladima, na njihovoj energiji, dakle od one najmlađe dobi osnovnoškolske i prije nje, dakle od dječjeg vrtića pa do srednje škole, tako da ti mladi ljudi shvate da i ovdje ima života, da je ovdje život i dobar i zavojan i pogodan za sve one koji žele u njemu živjeti, u Novom Travniku živjeti, i sve projekte koje ćemo zajedno u suradnji sa
načelnika, odnosno cijelom općinom Novi Travnik pokušati realizirati, bit će projekti koji su kreirali i osmislili općina, odnosno stanovnici Novog Travnika. Sve ono što je prioritet, mi ćemo to prihvatiti u skladu sa mogućnostima Republike Hrvatske, središnjeg ureda od vlade, pokušat ćemo sve realizirati kako bi Novi Travnik bio mjesto za život svima.